Pozivi zbunjenih roditelja, škole poluprazne, prosvjetari jutros u tihom štrajku. Jednostavno smo samo u učionicama i čuvamo našu djecu koja su došla u školu. Znači, nastave kod nas nema, ali spremni smo poštivati odluku općinskog suda. Međutim, čekamo i odluku naših ostalih kolega po školama. Skupština sindikata večeras je donijela odluku pokretanje tužbe protiv vlade i ministarstva po svim točkama dugovanja. Nastave će sutra biti, ali na školama će ostati natpise o štrajku. Ravnatelji trebaju ponovno informirati javnost i djecu da dođu na nastavu jer se nastava odvija po redovitom nastavnom planu i rasporedu. Vlada je iznijela i planove za ovu godinu, rezanje plaća do 10%. Nama ne preostaje ništa drugo i to kažemo javno, dakle tu nema ništa skriveno. Plaće korisnika proračuna bit će smanjene i to nitko ne može promijeniti. Sindikati će uputiti žalbu na odluku suda. Ako žalba ne bude usvojena, kažu, ustrajati će sve do Ustavnog suda.